Eksperimentiranje s električnom energijom i električnom rasvjetom u Kvarnerskom zaljevu intenzivno je započelo krajem 19. stoljeća. 12. listopada 1881. nakon dvomjesečnog eksperimentiranja s električnom rasvjetom, u Riječkoj luci prvi put pod svjetlom jedne električne svjetiljke, podignute na stup iznad današnje palače Jadran, obavljen ukrcaj tereta na parobroda Lepo. Već 1885. godine, 8. listopada, upaljena je prva električna rasvjeta na otvorenju Novogradskog kazališta, današnjeg Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, prilikom izvedbe opere Aida, koja je bila napajana iz agregata s parnim strojem i generatorom istosmjerne struje. 1886. tvrtka Elin iz Beča donosi prvi projekt gradnje javne elektrane u Rijeci, koja je 1890. godine puštena u rad kao prva elektrana za privatne i javne korisnike s parnim strojem i istosmjernim generatorom snage 22 kW. Na istom mjestu već 1892. tvrtka Elin gradi novu elektranu izmjenične struje s tri jednofazna izmjenična generatora po 120 kV-ampera uz parne strojeve 120 konjskih snaga i napon generatora 2000 V. 1897. godine je u elektrani nazvanoj Ponsal u Rijeci izgrađena prva baždarnica električnih brojila u Hrvatskoj. Do 1900. godine izgrađeno je nekoliko elektrana u Rijeci te elektrane u Bakru i Opatiji. Rijeka 1900. ima 200 potrošača s oko 300 brojila, te se taj broj udvostručio za samo 5 godina. Zanimljivo je spomenuti da je Riječka komunalna služba još 1904. godine odobrila izgradnju dva kotla za spaljivanje smeća iz domaćinstava i s ulica kako bi se proizvodila para za električnu energiju kojom su se napajale pumpe gradskog vodovoda. 1908. godina značajna je iz nekoliko razloga. Pušten je u pogon električni tramvaj na relaciji Matulji-Volosko-Opatija-Lovran. Puštena je u rad prva riječka općinska termoelektrana s trofaznim generatorima i započela je postupna zamjena kabelske jednofazne mreže iz 1896. godine, te se do 1937. sva mreža zamijenila. Do Prvog svjetskog rata javna je rasvjeta zasjela osim u Rijeci, Bakru i Opatiji i na Lošinju. Nažalost, rat je prekinuo isplanirane i odobrene, iz današnje perspektive, zanimljive projekte, poput tramvaja Mali Veli Lošinj, električne željeznice Rijeka, Sušak, Bakar, Kraljevica, Crikvenica i žične željeznice na Učku do Sedla na 1309 metara. 1920. godine započinje izgradnja hidroelektrane Zeleni Vir na vrelu potoka Cura kod Skrada, čiji je inicijator bio Josip Lončarić Rokan iz Selca, a već je 1921. u pogonu. Prvo poduzeće za elektrifikaciju Sušaka i okolice, Elektra DD, osnovano je 1921. godine, a dionice je 1934. godine kupila općina Sušak. Te godine poduzeće imalo 14,4 km visokonaponske nadzemne mreže, 8,8 km kabelske i 37 km niskonaponske mreže, te 17 transformatorskih stanica ukupne snage 1550 kV-ampera. Iste godine prodano 1,3 milijuna kWh s maksimalnim opterećenjem 650 kW, a ukupno je bilo 3205 korisnika. Do Drugog svjetskog rata se intenzivno radilo na izgradnji elektrodistribucijske mreže i osuvremenjavanju tehnike, odnosno zamjenama i izgradnji u postojećim elektranama. Električnom je energijom do rata bilo pokriveno gotovo 100% područja Primorsko-goranske županije i Senja. Nakon završetka Drugog svjetskog rata, 1946. godine, osnovana su distribucijska poduzeća Elektra Zagreb, Elektrodalmacija Split, Elektroprimorje Rijeka i Elektroslavonija Osijek. Vrijeme od 1947. godine do Domovinskog rata možemo nazvati vrijeme izgradnje elektrodistribucijske mreže. U tih se 40. godina u potpunosti izgradila mreža i pripremila u velikom dijelu za prelazak na napon 20 kV. 1947. godine ukinuto je prijeratno talijansko poduzeće i upravu nad riječkom mrežom preuzima Elektroprimorje Rijeka. Elektroprimorje Rijeka djeluje u početku na cijeloj regiji Hrvatskog primorja, Gorskom kotaru, te Istri, izuzev tadašnje zone B, koja je bila pod upravom Jugoslavenske armije. 1950. godine se područje Istre izdvaja iz Elektroprimorja, koje postaje elektroprivredno poduzeće s uredima u Rijeci, Skradu i Crikvenici.
1951. godine je obavljen prijelaz frekvencije 42 Hz na 50 Hz. 1954. osnovana je zajednica elektroprivrednih poduzeća Hrvatske, čiji član postaje Elektroprimorje, a 1955. započinje elektrifikacija pruge Rijeka-Zagreb i u Rijeci prometuje električni trolejbus. 50. i 60. godina područje Elektroprimorja prelazi na napon 10 kV i intenzivno se gradi elektrodistribucijska infrastruktura, te s radom prestaju gotovo sve male elektrane. 70. godina započinje priprema infrastrukture za prijelaz na napon 20 kV, što je obilježilo i 80. godine. Mnogi su radnici Elektroprimorja sudjelovali u Domovinskom ratu. Dvojica kolega položila su svoj život na oltaru domovine, a jedan se još uvijek smatra nestalim. 1991. godine je raketirana i razorena transformatorska stanica 35, 10 kV Delnice i repetitor Kupjački vrh. 90. i 2000. godine su Elektroprimorje obilježile kao vrijeme intenzivne rekonstrukcije mreže i transformatorskih stanica. Danas je Elektroprimorje moderno distribucijsko područje s 400 zaposlenika i 6 terenskih jedinica u Rijeci, Skradu, Opatiji, Krku, Cresu Lošinju, Rabu i Crikvenici. Upravlja s 2400 transformatorskih stanica i 10.500 km vodova elektrodistribucijske mreže. Godišnje investicije iznose oko 115 milijuna kuna, a gotovo cijelo područje izuzev centra Rijeke se napaja na naponu 20 kV. Specifičnosti područja Elektroprimorja su različiti terenski zahtjevi, koje radnici Elektroprimorja samostalno svladavaju. Primjerice, podmorski kabeli, duboke šume Gorskog kotara, otočki kamenjar, podvelebitska bura, zaštićena područja i životinje poput zaštićenog bjeloglavog supa. I konačno, najveće bogatstvo Elektroprimorja su njegovi stručni i vrijedni zaposlenici.